Odmah da vam kažem na početku, nisam se obogatio. Zaradio sam jako malo u usporedbi s onim koliko sam uložio da snimim pjesmu i spot. To vam je jedna tragikomedija. Koliko sam točno zaradio od 451 emitiranja na radiju i TV-u tijekom godinu dana, reći ću vam na kraju. A one koje samo to zanima mogu odmah skočiti na kraj, ali će propustiti poantu. Ovo je vlog o usporedbi uloženog i dobivenog po pitanju autorske glazbe. Biće ovo zapravo osobni i okvirni troškovnik za stvaranje jedne pjesme i spota. A onda ću podvući liniju i vidjeti koliko sam u minusu. Imam dobar primjer jer se radi o mom prvom i jedinom službenom singlu koji se emitirao na radiju i TV-u, a pomoću Focus Kontrola možemo znati točno koliko puta je pjesma bila u eteru. Prije nego krenem u detalje, zamolio bih vas da bacite uho i oko na pjesmu i spot na ovom linku, bit će vam lakše pratiti popis. Naravno, sve to se da nabaviti puno jeftinije ako ne kupujete novo, a neke cijene su pale tijekom godina. Danas se može raditi glazba i samo sa laptopom i pretplatom na online bazu samplova, ali ovaj video nije o tome. Dakle, dragi prijatelji i pratitelji, kolege glazbenici, autori, muzikaši, tezgaroši, samoprozvani producenti, budući glazbenici, roditelji budućih glazbenika i svi ostali koje zanima ova tema, krećemo. Kompjuter. To vam je osnova za rad. 2018. sam složio konfiguraciju za otprilike 2500 eura. Za dobro računalo koje će se pristojno nositi sa svim VST instrumentima i pluginovima koje ćete kasnije još dokupiti, nećete proći puno jeftinije. Zvučna kartica Focusrite Red 4 Pre, 1500 eura. Ne znam zašto sam uzeo tu karticu, ali činila mi se ok. Imate i boljih za manje para. Ako snimate samo jedan kanal, tu je UAD Apollo Solo ili Duo recimo, ali ako snimate više kanala odjednom, kao kod snimanja živog bubnja, onda vam treba zvučna kartica s minimalno 8 ulaznih kanala. Proširenje za snimanje bubnja. Focusrite Red 4 1300 eura. Red 4 Pre ima samo 4 mikrofonska ulaza, bilo je ili to ili predpojačalo sa 8 kanala. Bolje predpojačalo sa 8 kanala će biti dvostruko više, ali ima i za manje para dovoljno dobrih predpojačala. Meni se sviđalo to što je od iste firme i što se spaja jednim UTP kablom na moju karticu. Bubanj. Bubanj na kojem smo snimali je bio Tama Star Classic Maple, 4500 eura. Chinele u 100 HHX Evolution 5 komada 1800 eura. Mikrofoni za bubanj. Ne možete bez dobrih mikrofona za snimanje. A za snimanje živog bubnja vam treba minimalno 8 mikrofona. Snimali smo sa Audix kompletom za 1000 eura. Nekad se bubanj snimao sa jednim ili tri mikrofona, ali danas vrlo rijetko. Zaboravite na to. Bas gitara. E tu sam išao na jeftiniju varijantu. Bas je Sire Marcus Miller V3, 350 eura. Zvuk je prilično dobar. Imali smo traku snimljenu na Fender Jazz basu koji vrijedi 2000 eura, ali smo se odlučili za Sire. Gitare. E sad sranje, o gitarama mogu pričati danima, ali ovo je ukratko koje su gitare na snimci. Gibson Les Paul Standard 2016, 3000 eura. Fender Stratocaster Standard iz 2014. 1800 eura. I Gibson SJ200, 5000 eura. Volim i Gibson i Fender, ali mislim da su najbolji zajedno. Dosta o gitarama, bolna tema. Pojačalo za gitaru. Nisam koristio pojačalo, nego AXE-FX 2 XL, 3000 eura. Tu se nema šta puno pričati, poznavatelji gitara već sve znaju, simulator pojačala. Pojačalo koje sam koristio s njega je Marshall Plexi 50. Danas neki od najvećih gitarista i bendova sviraju na AXE-FX, čak i live nastupe. Jednostavnost i vjerna reprodukcija zvuka gitarskog pojačala. Kraj priče. MIDI klavijatura je bila Studio Logic SL88 Grand, 800 eur. Samplovi klavira su Native Instruments Noir. Otprilike 150 eura. Nisam baš nešto zadovoljan, ali tu je i odradio je posao. Mikrofon za vokal Neumann U87, 2800 eura. Najbolje i najsigurnije, točka. Isovox izolacijska kutija za snimanje vokala, 1000 eura.
Pošto je kućni studio u pitanju, ovo mi se činilo kao najbolje rješenje za snimanje vokala. Trebate svakako imati nešto što će smanjiti jeku i zvukove izvana i prema van. Program koji koristim za snimanje su Pro Toolsi. Oni su sada na pretplatu oko 300 eura godišnje, pa mi je teško procijeniti, ali recimo da za 500 eura možete kupiti neki od boljih programa za snimanje, poput Cubase-a. Motorizirani kontroleri za Pro Toolse, 5000 eura. To je nešto bez čega apsolutno možete, ali eto, ja sam ih kupio za automatizaciju kanala. Da bi se osjećao kao da imam pravi mikser. Možeš misliti. Miš je jednako dobar, samo nije taj feeling. Zvučnici. Genelec 1032 CPM, 4000 eura. Avanton Mix Cubes, 650 eura. Treba imati barem dva para zvučnika da bi se napravio dobar mix. Ili stalno trčite do auta da provjerite jesu li odnosi kanala u redu. Zadnja stvar na popisu snimanja zvuka je vrijeme utrošeno na snimanje, miksanje i mastering. Teško je zapravo procijeniti koliko to vrijedi, ali ne bi rekao da je bilo sve skupa ispod 2 tjedna rada, ne računajući pisanje i skladanje pjesme. Većinom radim sve sam. Naravno, tu su moji prijatelji glazbenici Kristijan Tutić i Nikola Babić koji mi pomažu u aranžiranju i snimanju instrumenata, koje ne znam sam svirati. Od velike pomoći mi je bio kolega glazbenik i tonac Dario Radovec, koji je stavio svoj završni tač na pjesmu svojim uhom i znanjem. Hvala Dario. I tu je snimanje zvuka gotovo. Ovo je sad mjesto gdje želim zahvaliti prijateljima koji su mi pomogli i besplatno posudili svoju opremu, znanje i odsvirali svoje dionice. Nikola, Kiki i Darko, hvala vam još jednom od srca. Sad dolazimo do spota. A za spot nam je trebalo sljedeće. Kamera. Blackmagic Pocket 4K. 2000 eura je bila kad je izašla. Sad je dosta jeftinija. To je filmska kamera za siromašne. Objektivi. Canon 70-200 f2.8. 1100 eura. Kupio sam polovni od frenda, best of the best za krupnjake. Svi krupnjaci u spotu su snimljeni tim objektivom. Gimbal. Ronin S. Oko 650 eura. Ništa posebno. Radi što treba. Jedino što sam monopod i gimbal spojio u monobal. Ili gimbapod. Čak sam na to natovario ovaj objektiv iz prethodne stavke. Glumica. Velika zahvala frendici i kolegici montažerki koja je uskočila kao glavni lik u spotu. Ali računajte da glumce i statiste inače treba normalno platiti. Imao sam sreće. Hvala Zorana. Rig za bicikl na kojem se snimam sam. Napravio sam ga u tastavoj garaži. Preludi stroj. Pogledajte koji moj bike vlog video. Rasvjeta. Aputure 120D, evo ga tamo od traga, 800 eura. I Aputure 300D, evo ga ovdje, 1000 eura. Plus gomila rasvjete od mojeg velikog prijatelja i donatora Mladena Kocića. Za snimke drona koristili smo Mavic Pro 2. Termin snimanja dronom vam je 330 eura, minimalno. Osiguranje na krovu, 265 eura. Tjedan dana prije snimanja na krovu zgrade sam se probudio u znoju i zaključio da nam je najbolje platiti zaštitare da paze na nas da ne padnemo sa zgrade. Svejedno, nisam mogao spavati normalno sve do dana snimanja, a i par dana nakon snimanja me šorala paranoja od pada. Drugi snimatelj sa kamerom, objektivom i gimbalom, 200 eura. Montaža i kolor korekcija, sve sam, 3 dana posla. Postoje tu još brojni sitni troškovi poput hrane na setu, 135 eura popravak auta jer sam upao u neku grabu prije snimanja, kartice, diskovi, kablovi, gorivo itd. Ali to ćemo ovaj puta zanemariti. Sve se to moglo napraviti brže i za daleko manje novaca. Da ste otišli u već postojeći glazbeni studio, tamo snimili pjesmu, nakon toga našli videoprodukciju i prepustili njima izradu spota. Iako je to možda bolji i lakši način, s obzirom na moju opsjednutost snimanjem, ja nisam išao tim putem. I sada dolazimo do slavnog trenutka. Pjesmu je objavio Menart na svom YouTube kanalu i na svim streaming platformama. Također su poslali spot na sve televizije i radio postaje. Menart je vlasnik 30%, a Fio Music 70% mehaničkih prava. Mehanička prava za ovu pjesmu i zarada od njih nisu predmet ovog videa. To je zasebna priča, samo da znate da je to cijena da vam drugi budu izdavači. Ja sam zadržao 100% autorskih malih prava. To se odnosi na tekst i glazbu. Aranžman je podijeljen između Kikija i mene i ostali dečki su prijavljeni za izvođačka prava. Slijedi Zampov obračun.
U godinu dana pjesma se emitirala na radiju i televiziji 451 puta. Za tih 451 emitiranje sam dobio 330 eura. Znači da sam u minusu brutalno. Ali ja sam bio sretan kao malo dijete. Zvao sam Martinu i skoro sam se rasplakao od sreće. Moja pjesma se vrtila 451 put negdje u eteru. Nemate pojma kakav je to osjećaj za nekog ko 20 godina skuplja opremu za snimanje i još uvijek uči kako se radi glazba. E vidite, to je razlog zašto pišem pjesme. Ne zato da zaradim. Matematika nikad nije na našoj glazbenoj strani i to mi je bilo jasno od starta. Nego da eto, neko negdje čuje moju pjesmu, da mu se svidi i da ju želi čuti još jednom. To je osjećaj za koji sam siguran da bilo kojeg glazbenika ispunjava i tjera da piše i stvara dalje. Danas je jako teško živjeti od vlastite glazbe. Bilo gdje, ne samo u Hrvatskoj. Toliko nove glazbe izlazi svakodnevno da je gotovo nemoguće biti primijećen. To rade samo ovakvi zaljubljenici u proces stvaranja kao ja, bez iluzija da će to ikad biti primarno zanimanje. Ipak, ima ljudi koji i u Hrvatskoj uspijevaju vrlo dobro zarađivati od glazbe. To pokazuju brojke koje ZAMP objavljuje svake godine o podjeli zarade od korištenja glazbe. Ko su ti ljudi? Prije svega, glazbenike treba podijeliti u dvije kategorije. Autori i izvođači. Izvođači će u svakom slučaju izvući deblji kraj. Glazbenici koji predano godinama sviraju svadbe mogu dobro živjeti od toga, samo moraju biti prosječni ili malo bolje od prosjeka. To je težak posao, da se razumijemo. Dogovaranja, pregovaranja, 1000 pjesama naučiti svirati, stalno mijenjanje svirača, natezanje s mladencima oko repertoara, neprospavane noći, žderanje, alkohol. Probao sam, ne ide. Glazbenici i izvođači koji su na plaći na recimo HRT-u ili u kazalištu sigurno moraju raditi još poslova uz taj primarni posao da bi mogli pristojno živjeti. Da li su to studijska snimanja, neke instrukcije, možda svadbe? Uglavnom, sigurno treba popuniti budžet. Da stvar bude još gora, zarada od izvođačkih prava je strašno mala u odnosu na zaradu od autorskih prava. Što bi rekao jedan naš poznati glazbenik, karikiram, a šta bi vi htjeli, ja sam arhitekt, a vi ste parketari. Izvođači pretežito žive od koncerata, gdje se mogu direktno naplatiti. To se odnosi i na popularne pjevače. Ako nisu napisali svoje pjesme, mala je zarada samo od emitiranja na radiju. Dobro od vlastite glazbe mogu živjeti samo autori čije se pjesme često emitiraju na radiju, televiziji, dućanu, restoranima, kafićima. Koliko je emitiranja na radiju potrebno da jedan autor može živjeti od svoje glazbe? Matematika je egzaktna znanost. Uzmimo da je za život dovoljno 1000 eura mjesečno. Nije, ali uzmimo da je tako. Ako sam ja od 451 emitiranja u godinu dana dobio 330 eura, to znači da bi se moja pjesma trebala zavrtiti oko 1500 puta mjesečno da bi dobio 1000 eura za mjesec. Dakle, može se, a ako ste autor, imate 100 pjesama u eteru i pjesme vam se stalno vrte. Koji su to autori? Da vidimo. Huljić, Hus, Pecotić, Đurđević, Buljan, Škoro, Belan, Huljić, Džiboni, sve vam je jasno. Mali krug velikih ljudi koji rade zabavnu glazbu za široku publiku. Ako ste autor i ako napišete pjesmu koja uđe u stalni svadbarski repertoar, onda imate šanse da živite od svoje glazbe. Naravno, možete kao i ja stvarati bez da ste opterećeni zarodom jer uživate u samom procesu stvaranja glazbe, ali onda morate imati neki drugi posao. I samo još jedna misao za kraj bez ikakve negativne konotacije. Najviše svadbarskog repertoara, prema mom kratkom svadbarskom iskustvu, su napisali Tonči i Vjekoslava Huljića. Razmislite malo o tome prije nego krenete glazbenim putem. Pozdrav svima i vidimo se u sljedećem videu.